Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Mi ne smijemo zaboraviti da smo bili prva fronta bojišnice, ne smijemo zaboraviti tko su bili agresori, ne smijemo zaboraviti na naše branitelje, jer da nije bilo naših branitelja, ne bi bilo ni naše Hrvatske. Ponosom se prisjećamo davne 1991. godine. Ti su dani bili jedne od najtežih u novijoj hrvatskoj povijesti. Zapišimo slavnu povijest našu o svetome domovinskom ratu. I prijatelji, prije nas u ovom našem kraju u 4. i 7. mjesecu formirane su policijska ispostava Stankovci i policijska ispostava Lišina Ostrogočki. I oni su bili ti koji su na svoja leđa prihvatili u prvom trenutku obranu našeg kraja od neprijatelja. Za naš kraj dan tuge, kalvarije, muke jeste 17.7.1991. godine u 5 sati i 30 minuta. Neprijatelj iz smjera Ostrovice sa medobacačima 120 mm gađaje prekrasno selo Lišine Ostrovačke. Nažalost, tada smo imali 2 mrtvi. Graničnika prema Čistoj Maloj sa 53 oklopna borbena vozila, znači tenkova i oklopni borbeni vozila, krenuli prema našem kraju. Evo danas se prisjećamo hrabrosti i odlučnosti hrvatskih branitelja i lokalnog stanovništva koje je u jesen 1991. godine odlučno stalo protiv JNA snaga koji su htjeli zagospodariti ovim lijepim dijelom naše domovine. Zastavom kada dođe kraj, da se duša umorna priseli u raj. Zastavom me pokrite, nek se truba čuje, kad hrvatski ratnik u nebo putuje. Stankovci, Bila Vlaka, Srednjenik, Banjevci, Budak, Dobra Voda, Radašinovci i dio Pristega. Jedina su sela općine Benkovac koja nije progutala krajina. Izdržali su kišu granata, hladna i vlažna skloništa, oštru siječansku buru na prvim stražama, ali ostali su svoji na svome. Rijetka su sela koja kao Stankovci na prvoj liniji fronte žive gotovo normalnim mirnodopskim životom. Crkva! Vatre! Oto! Nova! Oto! Žeto! Nova! Žeto! Kvatroj! Šija! Šija! Joto! Želje moje! Po 20! Crkva! Šate mu! Želje moje! Šija! Šija! Oto! Oto! Šija! Oto! Oto!